فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. Vjerovjesnik i poslanik, to su dva termina koje često slušamo ili čitamo o njima, međutim po pitanju razlike između vjerovjesnika i poslanika imamo veliko razilaženje kod učenjaka, do te mjere da ima nekad pominje se neki 5-6 mišljenja kakva je razlika između vjerovjesnika i poslanika. Uglavnom, definicija vjerovjesnika, odnosno definicija šta znači vjerovjesnik, ko je vjerovjesnik. Sobno se ja vraćam ovdje na komentar od Saliha Usajmija, poznatog saudijskog šeha, koji je jako precizan, pedantan u svom komentaru ovog dijela. Znači, ja vraćam se na onaj skraćeni dio, ne detaljno. On navodi ovdje onu opće raširenu definiciju vjerovjesnika, šta znači vjerovjesnik u šerijatu. Pa kaže, imamo jedno opće značenje vjerovjesnika, imamo jedno specifično značenje vjerovjesnika. Opće značenje vjerovjesnika u šerijetu znači da vjerovjesnike, kaže ređulun, to jest muškarac, horun, slobodan, insijun, od ljudi, a ne od džina, uhije ilihi, objavljuje mu se objavlađa šanu, kaže, vobuitha ila qaumin, i poslan je narodu nekom. Znači, mora ispuniti ovih pet uslova da bi mogao biti vjerovjesnik. Za sve ovo spomenuto, znači, postoje argumenti da mora biti muškarac, ne može biti žensko, jer nešlo nekoliko ajeta da Allah dž.šanu nije slao kao vjerovjesnike i poslanike, osim muškarce, da mora biti slobodan, da mora biti, da je od ljudi, znači, među džinima nije bilo vjerovjesnika, da mu se objavljuje, da bi bio vjerovjesnik, moramo se objavljivati, i mora biti poslan nekom narodu. Međutim, pod ovu definiciju, ova opća definicija vjerovjesnika, potpada i poslanik. Po jednom od tih mišljenja, kakva je razlika između vjerovjesnika i poslanika. Što znači da bi ovdje preciznije odredili ovdje, znači, razlika između vjerovjesnika i poslanika, da ovdje samo trebalo dodati tu neki učenjac pa ovdje suštinsku razliku između vjerovjesnika i poslanika u tome da vjerovjesnik biva poslan uz ovih svih pet šartova spomenuti, da je muško, da je sloboda, da nije rob, da je od ljudi, a ne od džina, da mu se objavljuje i da je posla nekom. E, oko ovog petog, bilo poželjno da ove telefone stavite na nečujno prilikom predavanja, da nas ne prekidali stalno. Ova peta stvar, da je poslat nekom narodu, e tu sad pravi se razlika ko je vjerovjesnik, ko je poslanik. Kažu, vjerovjesnik je onaj, kaže, bujte da kao min muvafiqin, poslat je narodu koji su prihvatili njegovo vjerovjesništvo. A poslanik, za razliku od poslanika, bude poslan narodu, muhalifin, oni koji odbacuju i odbijaju njegovo poslanstvo. I to je jedna od razlika po skupinu učenjaka, razlika između vjerovjesnika i poslanika. Vjerovjesnik bude, uglavnom, slijedi nekog vjerovjesnika prije njega ili poslanika prije njega. Znači, samo naslijedi ga ono čemu je njegov prethodnik, otac ili djed bili vjerovjesnici. Za razliku od poslanika koji bude poslan narodu koji ga stvarno prihvati, koji odbije ga. Naravno, bude neka skupina koja ga slijedi, ali ga u globali narod ne prihvata. Bude poslat narodu, muhalif, inače, koji odbacuju, koji su suprotstavljeni njegovom poslanstvu. To je neka ta razlika između vjerovjesnika i poslanika, odnosno općeg i specifičnog značenja vjerovjesnika. Bitno, uglavnom, je da se zna otprilike da su ovih tih pet šartova koji učenjaci spominju da bi se neko tretirao vjerovjesniku, da mora ispuniti ovih pet šartova. Innal islama bada ghariban. إنما دعوة إسلامية